Zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil koji je slavio silin dan žena, nije proslavio Nanukin dan žena. Danas je 8. mart, Međunarodni dan žena. Nažalost, 8. mart kojim se slavi dan radnice ima tužnu povijest. Ovu priču svi jako dobro znamo, Međunarodni dan žena. U našoj se zemlji obilježava sa oduševljenjem, zato što su prava žena jedan od najvećih problema u Turskoj, kao i u bilo kojem drugom dijelu svijeta, nepravdama kojima su žene izložene u poslovnom i društvenom životu nema kraja. Halil Ibrahim Ceyhan također je objavio poruku povodom Dana žena. U ovoj poruci napisao je sljedeće riječi: žene su ljudska bića, mi smo ljudska bića. Čestitam vam Svjetski dan žena, svim ženama koje znaju i žive vrijednost ljubavi, poštovanja, rada i solidarnosti. Ove riječi Halila Ibrahima Ceyhana shvaćene su kao referenca na Nanuku Stambolišvili. Halil Ibrahim Ceyhan, koji je poslao cvijeće Sili Turkogul na dan žena prošle godine, ove godine nije proslavio niti čestitao dan žena Nanuki Stambolišvili svojoj partnerici. Iako ova situacija ne izmiče javnosti, Nanuka Stambolišvili nastavlja dijeliti sretne poze sa svojim dragim prijateljicama i glumcima. Veliki pozdrav!